Zavičaj, Blagoje Rogač. Zavičaj je rodno mjesto, kroz život nas uvijek prati, vraćamo se njemu često, to je naša druga mati. Zavičaj je miris hljeba, cvrku tlasti ispod streha, to su kuće sve do neba, pune sreće i smijeha. Zavičaj je osmijeh sunca, radost prve pahuljice i srce kad jače kuca, to su suze radosnice. Zavičaj je šapat mora i galeb kad širi krila i sva naša crna gora lijepa pogorska biva.